treba raditi pritisak na Europsku uniju kako je ona zapravo čvršće tražila izmjene izbornog zakona, a tada to sigurno nije taj put, sigurno nije put, dakle uvjetovanje Finske i Švedske sa članstvom u NATO. Na kraju krajeva je potpuno različite organizacije, jedna je Europska unija, druga je NATO. Da, mislim da to Sabor svakako ne bi trebao napraviti i da nije trenutak da se na taj način postavljamo. Stav zeleno-lijevog bloka oko generalno globalne sigurnosne politike je sigurno nešto drugačije od tradicionalnog shvaćanja sigurnosnih koncepata. Međutim, isto tako smo apsolutno svjesni da u ovom trenutku velike globalne nesigurnosti treba dakle, raditi kao prvo sve da se ovaj sukob, odnosno agresija Rusije na Ukrajinu, ne proširi i na susjedne zemlje i da se ne širi dalje. Ali da isto tako s druge strane moramo uvažavati potrebe i dodatne potrebe za sigurnošću onih zemalja koje graniče sa Rusijom.